slično doživjeli tragediju u Drugom svjetskom ratu kada je ubijena vaša porodica? Dvije godine sam imala, pa slabo sjećam, ali mi tetke su mi ispričale. Kada je stradala i vaše sestre? I sestra. 4 sreće i otac pogino i majka streljana na zavolju zato što je partizanska žena. Koliko je vama važno da se ipak ovo ne zaboravi, iako je bilo prije 70? Meni je to, ja nemam riječ što kažem. Meni je to jako važno da se ne zaboravi, samo je žalostno što se malo bolje ne održava. Vi dolazite redovno? Redovno. Pa sam je učitka osnovna. Zove redovno koja je sama, jer ipak je mene 41. sam rođena. Važno je da ova omladina to sva? Najvažno je, omladina je divna i stvarno odazivaju se i imamo veliki broj antifašista. Još uvijek? Još uvijek. Još uvijek da što više se upisuju, a hoće mladi, samo ih treba posticati, a smanje tako i prečini. Teška su vremena i danas, i važno je, rekli ste, da taj antifašizam živi, evo, u 21. vijeku. Još ima, žalosno. Ja to sve preživljavam, možda još teže. Hvala vam. Hvala vam.